I posjetite Partner ljekarnu i upitajte ljekarnika za savjet i uzorak. Eğer bu görüntüleri istiyorsanız ben artık yokum. Jedna je borba Babamı hapisten çıkaracaksın. Artık Kemal diye bir oğlun yok. koju vrijedi Bütün bu yaşananlardan sonra, olanlardan sonra sen bize nasıl annelik yapacaksın? izdržati do kraja. Olması gereken her şey tas tamamıyla oldu. Mutluluğu çoktan hak ettik. Kabus gibi. Ne yaşarsak yaşa. Obitelj mog oca. Sutra nakon serije Sudbina na Novoj TV. O, šta se ovdje događa? Ako ti možeš krenuti sa svojim životom dalje, mogu i ja. Neki nas planovi. Nikola ima plan. Spas za sve nas. Dobro je, Kato, aj sad samo diši. Vode bliže cilju. Kajem se za sve što sam napravio. Moja kolumna je ultra popularna i treba nam lova. A neki nas koče. Mi ćemo nositi gaće na štapu zbog koga? Zbog nje. Da prema njemu krenemo. Ne idem na posao dok mi ne kažeš šta je u toj sobi. Zlatni tvori. Od ponedjeljka do srijede nakon serije Obitelj mog oca na Novoj TV. Osveta može postati dvosjekli mač. Sudbina. Sutra u 20:15 na Novoj TV. Otkrite Super 5 novih razloga za dolazak u Lidl. Lidlovih Super 5 od ponedjeljka do nedjelje. Svježi pureći file 850 grama, samo 38 kuna 99. Domaća dimljena slanina 52 kune 99 po kilogramu. Sir Gouda 32 kune 99 po kilogramu. Instant kava 25 kuna 99. I svjetlo pivo pola litre 3 kune 89. Lidl, više za vas. Tvoj ti operator uzima previše. Daj mu nogu i skrasi se uz genijalni Bnet 3D paket za samo 199 kuna mjesečno, tijekom 24 mjeseca. Prijeđi na bolje. Nazovi odmah 0813 13. Bnet. Rutina? Dosta s tim. Pokreni se! Uživaj u 5 slojeva. Lješnjaci, čokolada, vafel, mliječno punjenje, karamela i svježina iz hladnjaka. Maxi King. Pregrizi rutinu. Svaki tjedan, 9,7. U tjednoj ponudi pripremili smo za vas novih 7 artikala po super cijenama uz mogućnost kartičnog plaćanja do 24 rate. Pevec. Po akcije se prošećem do mog malog Konzuma. Od ponedjeljka do srijede. Pureći batak, kilogram 12,99. Dukat vrhnja, jeftinija 20%. Eva riblji proizvodi, jeftiniji 20%. Ceva Deluxe toaletni papir, 3 sloja, 16 rola, 28,99. Konzum, isplati se. I got everything but the kitchen sink. Do what I wanna do, say what I think. Leave it all behind, out of sight, out of mind. I love my country. Kinder Country. 5 odabranih prženih žitarica, mliječno punjenje i fina, ukusna čokolada. Kinder Country. I love my country. U životu treba težiti jednostavnosti. Zato Tomato ima najjednostavnije tarife. 6000 jedinica drožiš kako želiš. Na 4G brzini za 80 kuna mjesečno. Uz takvu ponudu nema kompliciranja. Kao Sonja, koja ne komplicira, već želi uvijek isto. Zar nije bolje bez kompliciranja? Nazovi odmah i prebaci se na Tomato. Odmori mozak. Tražiš brzo i učinkovito rješenje za čišćenje lica? Garnier micelarna voda. Broj 1 proizvod za čišćenje lica po odabiru potrošača u Hrvatskoj. Hvata nečistoće poput magneta. U jednom potezu skida šminku, čisti i umiruje čak i osjetljivu kožu. Potraži je po promotivnoj cijeni u veljači. Garnier. Tko je? Top akcija za početak tjedna iz vašeg Kauflanda. Krafne 12 komada 15,96. Jadranske sardine 100 grama 3,99. Grah trešnjevac 11,79. Svinjsko carsko meso 22,89. Vaš Kaufland.
Vileda predstavlja metlu Duaktiva s jedinstvenim spužvastim nastavkom za metanje bez podizanja prašine. Metla Duaktiva dostupna je i bez teleskopske drške. Uredite pametno svoje apartmane. Novu kolekciju primjenog apartmanskog namještaja potražite u katalogu na našem webu ili u najbližem Prima salonu. Ne propustite pametna rješenja i dodatne pogodnosti na sajmovima apartmanskog namještaja u Primi Rijeka i Pula od 27. veljače do 4. ožujka. Prima. Pametnom dosta. Darling, I was made for you. Opet ovi iz banke, baš mi idu na živce. Ma daj, meni je moja banka baš super. Prijeđite u RBA i otkrijte neobično iskustvo zadovoljnih korisnika banke. Raiffeisen Bank. Ako ti se ovo svidjelo, čekaj tek da vidiš ovo. Ne moraš čekati jer Iskon časti sve Iskonovce. HBO premium paketom do kraja godine. Nazovi odmah i budi počašćen. Iskon. Što ako nikad ne bismo krenuli dalje? Ako bismo nastavili ići lakšim putem. Srećom, u jednom trenutku sve samo klikne. Krenite dalje uz Mach 3 Turbo. Čak i do 10. brijanja imat ćete onaj osjećaj koji pruža samo nova oštrica. Bolji od jednokratne britvice. Žilet, najbolje za muškarca. Kada si superheroj koji može sve, možeš li ostvariti svoje snove? I want to cut and style hair. Adam Sandler. I find Zohan. Zohan je zakon. Večeras u ponoći 30 na Novoj TV. Ovo je Igor. Ovo je Rene. Ne, dečki, ne. Ovo je Igor, a ovo je Rene. A ovo je show. Tvoje lice zvuči poznato. Ovog proljeća Nije, valjda. vidimo dvostruko. Vježbaj i doći će. Čujemo dvostruko. Ovacije publike. Smijemo se dvostruko više. I zabavljamo dvostruko bolje. Boge, pomozi. Dame i gospodo, počinje sezona dvostrukih iznenađenja. Tvoje lice zvuči poznato. U nedjelju 5. ožujka u 20 sati na Novoj TV.